Što je pulsna oksimetrija? Pulsni oksimetar je prijenosni, neinvazivni kompjuterizirani uređaj koji omogućuje zdravstvenim radnicima ili skrbnicima da mjere količinu hemoglobina u crvenim krvnim stanicama zasićenim kisikom ili odva. 2 Uređaj se sastoji i od sonde za pulsnu oksimetriju koja se pričvršćuje na pacijentov prst, nožni prst, preko mosta nosa ili ušne školjke i kompjuterizirane jedinice koja prikazuje naknadno očitanje, obično u postocima. Ovo očitanje se naziva pacijentova razina zasićenja kisikom ili o 2 sata. Normalne vrijednosti se kreću od 95 do 99% u zdravih osoba. Većina sondi za pulsnu oksimetriju je u stilu, nešto nalik na staromodnu drvenu iglu s oprugama sonda mjeri postotak kisikovog hemoglobina pomoću crvenih i infracrvenih tipova svjetlosti. Ove svjetlosne zrake projiciraju se kroz tanko vaskularno tkivo s jedne strane sonde u fotodetektor na suprotnoj strani kopče sonde. Količina svjetlosti koja ostaje nakon apsorpcije s kisikovim hemoglobinom se zatim mjeri fotodetektorom, pretvara u usporediv postotak zasićenja kisikom i prikazuje se pomoću kompjutorizirane jedinice. Točno očitanje zasićenja kisikom zahtjeva ispravno postavljanje sonde za pulsnu oksimetriju. Mora se pričvrstiti uz pomoć svjetlosnih emitera izravno preko fotodetektora na područje tkiva s odgovarajućom perfuzijom krvi, što znači da se krv iz arterija koja je bogata hranjivim tvarima, isporučuje u kapilare. Digitalna sonda za pulsnu oksimetriju ne može dati valjana očitenja ako se koristi na prstima s tamnim lakom za nokte ili značajni modricama ispod nokta. Kretanje ekstremiteta s priloženom sondom za oksimetriju često će uzrokovati prolazna pogrešna očitenja koja se mogu zanemariti. Ova očitanja se razlikuju od niskih očitanja zasićenja kisikom koja pokazuju aktivnost pacijenta koja premašuje sposobnost oksigenacije ili one koji pate od apnelije u spavanju. Oksimetrijska očitanja jedinice ne bi se trebala smatrati točnom uz pokazivanje hipoksičnih simptoma kao što su cijanoza, brzina disanja ili otežano disanje. Sonda pulsne oksimetrije je vrijedan alat ali ima ograničenja Pokušaj primjene na pacijentu s poznatim nedostatkom cirkulacije ili srčanim zastojem rezultat će pogrešnim očitavanjem. nadalje sonda pulsne oksimetrije ne može razlikovati hemoglobin veza na kisik u odnosu na hemoglobin veza na ugljični monoksid prema tome očitavanja koja se uzimaju kod pacijenta sa sumnjom na trovanje ugljičnim monoksidom također će biti netočna na kraju, sonda pulsne oksimetrije ne osigurava mjerenje razine ugljičnog dioksida u krvi, razine kisele baze, pH, i parcijalnih pritisaka ugljičnog dioksida i kisika. Ovi rezultati su dostupni samo kada se provodi ispitivanje plina iz arterise krvi, ABG. Krv se izvlači iz radijalne arterije pacijenta iglom, a epruveta s krvlju šalje se u laboratorij prije nego što se učitaju prije razvoja prijenosnog oksimetra i sonde za pulsnu oksimetriju, to je metoda koja se koristi za dobivanje razine zasićenja kisikom pacijenta.